Točno u 10 sati paljenjem 87 svijeća u Osječkoj Vukovarskoj ulici članovi HSP-a prisjetili su se herojstva grada Vukovara. Upravo na današnji dan 1991. godine na Vukovar je pala granata koja je, kažu u HSP-u, obilježila početak bitke za taj grad. Mi želimo zapravo ukazati čast herojstvu, odlučnosti, spremnosti Vukovaraca da brane svoj grad i Hrvatsku. Smatramo da se u Hrvatskoj premalo cijeni junaštvo i herojstvo. Mi imamo poštovanja prema pijetetu žrtava. I to je potpuno u redu, mi to poštujemo iznimno. Ali smatramo da treba poštivati i herojstvo. Dakle, ovo obilježavanje je čast herojima, herojima Vukovara. Predsjednik HSP-a osvrnuo se i na prvo obilježavanje Dana vukovarskih branitelja. Drago mu je, kaže, što se sve više značaja daje herojstvu hrvatskih branitelja. No jučerašnji slab odaziv branitelja, kaže Srb, rezultat je utjecaja politike i manipulacija braniteljskim udrugama. Ja bih podsjetio na našu krvavu borbu stranačku protiv ćirilice u Vukovaru. Tada nismo mi imali nikakvu veliku potporu branitelja. Kad su se promijenili koalicijski odnosi u Vukovaru, onda su odjednom nastajali stožeri različite organizacije koje ustaju protiv ćirilice u Vukovaru. Kad je bilo vrijeme za to, kad se to moglo doista spriječiti, onda su neke političke opcije koje su sada podupirale ukidanje ćirilice, zapravo ćirilicu uvele. Srb je danas komentirao i nedavne navijačke incidente u Vukovaru. To nije slučajno i to traje već godina. Pravo je pitanje hrvatske politike danas. Zašto mnoge u hrvatskoj politici puno više smeta kada netko napiše hrvatsku domoljubnu pjesmu ili kaže ovo je Hrvatska, nego kada se u Vukovaru ne jednom, nego godinama upozoravamo na to, ističu različite srpske i četničke parole. Nažalost, dodaje Srb, u ovom dijelu Podunavlja još uvijek ne vladaju u potpunosti hrvatski zakoni, kao primjerice zakon o oružju koji se ne provodi. Prema tome, Hrvatska taj prostor nije reintegrirala, zaključio je Srb.